Dobar dan, prijatelji. Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje i Porezna uprava ne primjenjuju ista pravila na sve. Ovisno o datumu rođenja, vaša dob za mirovinu je drugačija. Vaše mogućnosti za ostvarivanje mirovine su drugačije, a greške koje vas mogu koštati pravog novca su drugačije. I upravo sada, u lipnju 2026. postoje ljudi u svakoj od ovih skupina koji ili primaju manje nego što im pripada, ili se spremaju donijeti odluku koju ne mogu poništiti. Jednostavno zato što im nitko nije sjeo i objasnio koja pravila vrijede za njihovu specifičnu situaciju. Danas ću učiniti upravo to. Pronađite svoju skupinu, poslušajte što se vas tiče i do kraja ovog videa znaćete točno što provjeriti i što po tome učiniti. Prije nego krenemo, ako još niste pretplaćeni na ovaj kanal, učinite to sada i uključite zvonce. Evo zašto to stvarno ima značenje. Pravila oko mirovine, doprinosa za socijalno osiguranje i poreza stalno se mijenjaju. Kad se promijene, HZMO vas neće nazvati s osobnim objašnjenjem. Promijene politiku i očekuju da to već znate. Pretplaćeni gledatelji saznaju na vrijeme. Oni koji nisu pretplaćeni saznaju nakon pogrešne odluke, nakon isteka roka, nakon što je novac već otišao. Pretplatite se, uključite zvonce i krenimo. Skupina 1. Rođeni prije 1. siječnja 1958. imate 68 ili više godina. Već ste dosegli dob za mirovinu. I u ovom trenutku većina ljudi u ovoj skupini pretpostavlja da više nema što provjeravati. Ta pretpostavka nekim od vas košta pravog novca svaki mjesec. Prva stvar na koju se ljudi u ovoj skupini moraju osvrnuti jest primaju li ispravni iznos, posebno ako su izgubili bračnog partnera. Ako je vaš suprug ili supruga preminuo i bio je umirovljenik, možda imate pravo na obiteljsku mirovinu. Ta mirovina predstavlja dio mirovine koju je preminuli suprug ili supruga primao ili na koju je imao pravo. Obiteljska mirovina iznosi 70% mirovine koja bi preminulom pripala. Pod određenim uvjetima možete primati vlastitu mirovinu i obiteljsku mirovinu barem određeno razdoblje, a u nekim slučajevima i trajno. Taj iznos može trajno dodati stotine ili tisuće eura godišnje vašim prihodima. Razlog zašto toliko ljudi u ovoj skupini propušta taj novac je jednostavan. HZMO proaktivno ne provjerava prima li svaki ovlašteni korisnik obiteljsku mirovinu. Ako ste izgubili bračnog partnera i nikad niste izričito zatražili provjeru prava, nazovite HZMO na besplatni broj 0800 600 500 ili osobno posjetite najbližu područnu službu ili ispostavu HZMO-a. Jedan telefonski poziv može vam dodati novac na mirovinu na koji imate pravo već godinama. Druga stvar, za ovu skupinu tiče se Porezne uprave i trenutno pogađa stotine tisuća umirovljenika koji uopće ne znaju što dolazi. Od 2024. godine u Hrvatskoj vrijede nova pravila oporezivanja mirovina. Mirovina je oslobođena poreza na dohodak do određenog iznosa. Ako vaša ukupna mirovina ne prelazi prag koji određuje Porezna uprava, ne plaćate porez na dohodak od mirovine. Međutim, ako imate ostale prihode od najma, kamate na štednju, povremeni rad, prihode od djelatnosti, ti prihodi vas mogu gurnuti u oporezivo područje. Porezna uprava vam tada može poslati rješenje o razrezu poreza, pismo koje vas obavještava da dugujete porez na dohodak, ponekad po prvi put u mirovini. Ako primite takvo pismo, ne ignorirajte ga. Rok za plaćanje je realan. Ako smatrate da je iznos pogrešan, imate pravo na žalbu u zakonskim rokovima, kontaktirajte Poreznu upravu na ZIRA 00800 201 201 ili posjetite nadležnu ispostavu Porezne uprave. Skupina 2. Rođeni između 2. siječnja 1958. i 31. prosinca 1965. imate između 60 i 68 godina. I ovdje se stvari kompliciraju više nego što većina ljudi shvaća, jer pravila za ovu skupinu sadrže iznenađenje koje gotovo uvijek zatekne ljude nepripremljene. Većina ljudi u ovoj skupini provela je radni vijek, pretpostavljajući da je određena dob ciljna crta. Ali zakon se promijenio. Dob za starosnu mirovinu u Hrvatskoj se postupno povećava. Ovisno o točnom datumu rođenja i spolu, vaša dob za mirovinu može se kretati između 63 i 65 godina. Za muškarce, dob za starosnu mirovinu je 65 godina uz minimalni staž osiguranja od 15 godina. Za žene, situacija je složenija. Žene bez djece dosežu dob za mirovinu od 65 godina, dok žene s djecom mogu imati nešto nižu dob ovisno o broju odgajane djece. Postoji i mogućnost prijevremene mirovine, ali uz trajno smanjenje mirovine za svaki mjesec ranijeg odlaska. Ako još niste potvrdili svoju točnu dob za mirovinu, posjetite mirovinsko
HR ili nazovite HZMO na 00800 600 500 i zatražite točan izračun. Traje nekoliko minuta i dobivate službenu informaciju. Jaz između onoga što ste možda očekivali i onoga što zakon zapravo kaže može značiti 1 ili 2 godine bez prihoda na koji ste računali. Druga stvar, za ovu skupinu. Starosna mirovina ne počinje automatski. Morat ćete podnijeti zahtjev za mirovinu u nadležnoj područnoj službi ili ispostavi HZMO-a prema vašem mjestu prebivališta i to idealno 3 do 4 mjeseca prije navršenja dobi za mirovinu. I evo što većina ljudi ne zna. Ako zakasnite s podnošenjem zahtjeva, mirovina se ne isplaćuje retroaktivno bez ograničenja. Svaki mjesec kašnjenja može značiti trajno izgubljen novac. Čim dosegnete dob za mirovinu, odmah djelujte. Skupina 3. Rođeni između 1. siječnja 1966. i 31. prosinca 1977. Imate između 48 i 60 godina. Vaša dob za mirovinu je otprilike silah 65 godina, uz mogućnost zakonodavnih izmjena. I sada su za ljude u ovoj skupini najvažnije radnje koje još uvijek možete poduzeti ispravci, koje još uvijek možete napraviti, a koji će izravno povećati ono što ćete primati kad jednog dana zatražite mirovinu. Prva stvar, vaš mirovinski staž. Za pravo na punu starosnu mirovinu u Hrvatskoj trebate zarad 41 godinu mirovinskog staža, za punu mirovinu bez smanjenja. Minimalni uvjet za ostvarivanje prava je 15 godina. Ako imate praznine u stažu godine izvan rada, godine s niskim primanjima, godine provedene u inozemstvu, godine u kojima ste odgajali djecu, bez automatskog priznavanja staža te praznine, trajno smanjuju vašu mjesečnu mirovinu. Dobra vijest je da ih još uvijek možete popuniti. Dobrovoljna obvezna osiguranja vam omogućuju naknadno plaćanje doprinosa za nedostajuće periode. Svaka dodana godina staža trajno povećava vašu mjesečnu mirovinu. Prije nego što bilo što platite, uvijek se prvo javite HZMO-u na 000 800 600 i 500 ili osobno u područnu službu i potvrdite da će popunjavanje određene praznine zaista povećati vašu isplatu. U nekim slučajevima to neće promijeniti ništa i ne biste trebali trošiti novac na nešto što ne mijenja ništa. Druga stvar, porezne olakšice i povlastice na koje imate pravo. Hrvatska porezna legislativa nudi niz olakšica i odbitaka koje milijuni zaposlenih ne koriste. Osobni odbitak, svaki porezni rezident ima pravo na osnovni osobni odbitak koji smanjuje poreznu osnovicu. Provjerite primjenjuje li se ispravno u vašem slučaju. Odbitak za uzdržavane članove obitelji, ako uzdržavate supružnika s niskim primanjima, djecu ili druge članove obitelji, imate pravo na povećani osobni odbitak. Odbitak doprinosa za dobrovoljno mirovinsko osiguranje, uplate u treći stup mirovinskog osiguranja, porezno su odbitne do određenog iznosa godišnje, što znači manje poreza sada i više novca za mirovinu. Olakšice za stanovanje, kamate na stambene kredite, mogu biti porezno odbitne pod određenim uvjetima. Ako nikad niste provjeravali koristite li sve ove povlastice, posjetite Porezna uprava, gov.thr ili nazovite Poreznu upravu na 00800 201 201. Retroaktivna ispravka porezne prijave moguća je u zakonskim rokovima potencijalno 1000 kuna iz jednog zahtjeva. Skupina 4. Rođeni nakon 1. siječnja 1978. imate manje od 48 godina. Vaša dob za mirovinu prema važećem zakonodavstvu je 65 godina, pri čemu vlada aktivno razmatra hoće li taj datum pomaknuti uzimajući u obzir demografski razvoj. Postoji realna mogućnost da bi za mlađe radnike u ovoj skupini dob mogla dalje rasti. To nije razlog za paniku. To je razlog da djelujete sada dok su najmoćniji dostupni financijski alati još uvijek otvoreni i dok je prozor za njihovo korištenje najširi. Prva stvar. Vaš mirovinski staž, isti princip kao za skupinu 3. Provjerite svoj staž sada na mirovinsko, hr ili kroz HZME usluge. Traje 5 minuta. Znajte gdje stojite dok je dokumentacija za eventualne ispravke još uvijek dostupna. Druga stvar. Dobrovoljno mirovinsko osiguranje treći stup. Hrvatski mirovinski sustav ima 3 stupa. I stup, obvezno mirovinsko osiguranje na temelju generacijske solidarnosti kojim upravlja HZMO. Uplaćujete dio bruto plaće. Drugi stup, obvezno mirovinsko osiguranje na temelju individualne kapitalizirane štednje kojim upravljaju obvezni mirovinski fondovi. Ako ste zaposleni, automatski ste uključeni i imate individualni račun. Treći stup, dobrovoljno mirovinsko osiguranje
kojim upravljaju dobrovoljni mirovinski fondovi. Uplaćujete dobrovoljno i imate pravo na poreznu olakšicu i poticaje. Konkretno, uplate u treći stup su porezno odbitne do 6.000 kuna godišnje, odnosno ekvivalent u eurima. Osim toga, država nudi poticaj od 15% uplaćenog iznosa do određenog maksimuma godišnje. To znači da svaka kuna uložena sada donosi manje poreza danas i više novca u mirovini. Ako još nemate ugovor o dobrovoljnom mirovinskom osiguranju, to je jedno od najučinkovitijih mjera koje možete poduzeti za svoju dugoročnu financijsku situaciju i što ranije počnete, to više se novac uvećava. Uz to, drugi stup zahtijeva vašu aktivnu pažnju. Provjerite kod kojeg mirovinskog fonda ste, kako se razvija vaš individualni račun i je li fond koji ste odabrali ili vam je automatski dodijeljen odgovarajući za vašu dob i rizični profil. Imate pravo promijeniti fond ako niste zadovoljni. Sažetak po skupinama. Ako ste rođeni prije 1. siječnja 1958. provjerite imate li pravo na obiteljsku mirovinu nakon preminulog bračnog partnera pozivom na HZM milionul. I ako od porezne uprave primite rješenje o razrezu poreza, ne ignorirajte ga, rok plaćanja je realan. Ako ste rođeni između 2. siječnja 1958. i 31. prosinca 1965. potvrdite svoju točnu dob za mirovinu na mirovinsko HR ili u HZMO-u. Jaz između onoga što ste možda očekivali i onoga što zakon zapravo kaže može značiti 1 ili 2 godine bez prihoda na koji ste računali. Čim dosegnete dob za mirovinu, odmah podnesite zahtjev. Ako ste rođeni između 1. siječnja 1966. i 31. prosinca 1977. provjerite mirovinski staž za praznine koje se još mogu popuniti i provjerite koristite li sve porezne olakšice na koje imate pravo. Retroaktivna ispravka porezne prijave sama po sebi mogla bi donijeti 1000 eura. Ako ste rođeni nakon 1. siječnja 1978. vaša dob za mirovinu prema važećem zakonodavstvu je 65 godina. Dobrovoljno mirovinsko osiguranje s poreznom olakšicom i državnim poticajem jedan je od najučinkovitijih instrumenata dugoročne štednje koji su vam sada dostupni. Pretplatite se. Podijelite ovaj video s nekim koga poznajete i tko pripada jednoj od ovih skupina. Jedan razgovor može napraviti pravu razliku za nečiju mirovinu.